Saksonija će vas u svom radu poštovati Ustav Bosne i Hercegovine, Ustav Federacije Bosne i Hercegovine, zakone i druge propise države Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine, vrijednosti međunarodnog prava, štititi ljudska prava i slobode, da ću svjesno, odgovorno, profesionalno izvršavati zadatke predviđene opisom radnog mjesta, da ću u svom radu izbjegavati djelatnosti i propise koji su me spojili sa dužnostima državnog službenika, te štititi i braniti se o ravnopravnosti i pravima svih naroda i građana Bosne i Hercegovine. Ovako su jutro s davanjem zakletve vjernosti svoj radni vijek započele četiri mlade osobe. To su tri diplomirana pravnika i jedan diplomirani ekonomista, koji su nakon vrlo zahtjevne konkursne procedure od strane Agencije za državnu službu primljeni u stalni radni odnos na poslove stručnih saradnika u općini Lukavac. Načelnik Dževad Mujkić uputio im je čestitke i poželio dobrodošlicu u ovaj kolektiv. Pa moram kazati da sam i ja na jedan određen način jako sretan što se ova kompletna procedura koja je jako komplikovana i dugo je trajala, jel, završila na način da smo mi one potrebe koje je ova kuća imala riješili na način da su posao, da je posao dobilo četvero mladih ljudi, da su evo igrom slučaja ili srećom po nas i sa naše općine. Dakle, nama se ukazala potreba i zbog odljeva kadra, a inače zbog nedostatka jednog određenog broja, tako kažem, specifičnih struka ili struka koje su važne za ovu kuću. Prije svega ovdje se odnosi na pravnike i ekonomiste i mi smo još u junu mjesecu raspisali konkurs za prijem tri pravnika i jednog ekonomiste. Proceduru oko izbora kandidata vodi Agencija za državnu službu. Nakon provedene procedure i jednog velikog broja aplikanata, Agencija za državnu službu je dakle provela tu proceduru. Ovo su osobe koje su pokazale najviše znanja i na testiranju i ispunjavale ostale uslove i u ukupnom tom sistemu bodovanja su bili najbolje rangirane. Nama je dakle ostalo u ovom formalnom dijelu, nakon što je kompletna procedura provedena, da ih pozovemo na posao. Njima je evo danas prvi radni dan. A kažem, meni je na jedan određen način radost da se radi o mladim ljudima, da se radi o ljudima, osobama sa naše općine, koji će u svakom slučaju i unijeti jednu određenu dozu i mladosti, i stručnosti, i znanja onog što je ovoj kući potrebno. Primili smo troje pravnika i to jedno će biti raspoređeno u općinsko vijeće, jedno u službu za prostorno uređenje, jedno u imovinsko-pravnu službu i jedna osoba je primljena u odsjek za europske integracije kao naša namjera da se pripremimo za dakle za apliciranja za ove pretpristupne fondove i za ostale fondove kada, ako Bog da, Bosna i Hercegovina bude još bliže bliže tome da postane članica Europske unije, odnosno kad postane članica Europske unije. To je, mislim, da smo jedna od rijeđih opština koja se opredijelila da na ovakav način se priprema. To je pozdravljeno od strane partnerskih gradova koje mi imamo, koji su prošli ovu proceduru, kao i od strane međunarodnog faktora, jer su nam i oni sami, između ostalog, sugerisali da imamo jedan ovakav osjek. Evo, jednostavno mogu kazati da ovim mladim ljudima želim puno uspjeha. Onaj nivo znanja i onaj nivo želje za poslom koji su oni pokazali dok su ovdje radili pripravnički staž je bio na jednom vrlo zavidnom nivou. Ja uopšte ne sumnjam da će oni nastaviti da imaju takav odnos i prema ovoj kući i naravno prema građanima ove općine. I trenutno je u općini Lukavac prema podacima iz Biroa za zapošljavanje oko 100 osoba sa visokom stručnom spremom bez radnog angažovanja. Mirela, Mirsada, Dino i Jamra su stoga izuzetno zadovoljni zbog ukazanog povjerenja i prilike da rade u kolektivu gdje su prethodno odradili pripravnički staž. Zovem se Mirsada Karić, završila sam na Međunarodnom islamskom univerzitetu u Maleziji ekonomiju. Studij sam završila na engleskom jeziku. Primljena sam ovdje na poslove stručnog saradnika za evropske integracije. I na kraju želim da kažem da mi je drago što sam postala ponovo dio ovog tima. Moje ime je Mirela Mehmedinović, završila sam Pravni fakultet Sarajevo odjeljenje u Tuzli 2006. godine. 2007. sam odradila pripravnički staž u općini Lukavac. Sada sam dobila priliku za stalno zaposlenje i nadam se da ću na najbolji mogući način biti u službi građana. Hvala. Zovem se Orlić Dino, završio sam Pravni fakultet Sarajevo 2007. godine. Godinu dana sam proveo u općini Lukavac na odrađivanju pripravničkog staža.
obavljač poslove, stručni saradnik za imovinsko-pravne poslove. Ovom prilikom želim da se zahvalim načelniku opštine što nam je pružio ovu mogućnost i nadam se da ćemo uspješno opravdati ukazano povjerenje. Ovako, ja se zovem Gazbegović Amra, po zanimanju sam diplomirani pravnik. Danas sam zajedno sa svojim kolegama pristupila polaganju svečane zakletve, čime smo zvančno stupili na dužnost državnih službenika. Konkretno ja sam primljena kao stručni saradnik u stručnu službu općinskog vijeća, te mi je jako drago da sam postala dio ovog kolektiva, uz napomenu dakle da smo ovdje imali priliku i da odradimo pripravnički staž. Načelnik najavljuje da će općina i dalje nastaviti sa podmlađivanjem kadrovske strukture i davanjem šanse mladim i obrazovanim kadrovima da kvalitetno započnu svoju karijeru.